Evo, dobar dan. Evo, nakon malo dužeg vremena i nakon malo duže stanke, još ćemo napraviti danas jedan video da vidite kako glazirati predmete. Ne znam da li sam već napravila takav video, ovoga možda jesam, možda nisam, ne znam, ali nije loše ponoviti. Kako glazirati predmete kad je u pitanju zatvoreni predmet, znači u ovom slučaju boca. Ja imam jedan način, znači evo, jedna mala narudžbica. Znači sad ću, ovo su predmeti biskvitno pečeni i pripremljeni su za glaziranje. Znači, pripremila sam si glazuru i promiješala sam ju. I sad šta radim? Znači, ja prvo predmete poglaziram iznutra, a znači to je iz praktičnih razloga. Prvo predmet poglaziram iznutra, onda ga pustim da mi se osuši jedno 24 sata ili recimo 10 sati, čisto da biskvit upije višak vlage od glazure. I kad mi se recimo desi, evo kao što se desilo ovdje se naravno podlilo, sad ćete vidjeti zašto, zbog načina na koji se glazira, to poslije obrišem sa spužvicom, pustim još malo da se predmet osuši i onda krenem na oslikavanje. I kad oslikam, onda tek ponovo glaziram, ajmo reći, vanjsku stranu, s time da je već unutarnja strana glazirana. Meni je tako jednostavno lakše, ja sam se tako naučila s godinama. Jer o čem se radi? Ovo je mali predmet. I ja bi sad recimo mogla, ali to je nezgodnije, pogotovo ako ste početnici, znači ovaj predmet, ne morate upotrebljavati ovaj način. Meni je ovaj način jednostavno lakši, pa ja zato tako radim. Ovaj predmet bi se, s obzirom da je biskvitno paljen, mogu sad oslikati, primiti sa škarama i umočiti cijeli u glazuru, ne bi li se u jednom potezu poglazirao i iznutra i izvana, s obzirom, opet ponavljam, da je riječ o boci, znači mora biti, ovo je bočica za maslinovo ulje, znači mora biti vodopropusno, to jest ne smije puštati tekućinu na ovom dijelu gdje zbog pečenja ne bude glazirano, jel? Ovaj dio moramo obrisati prije slaganja u peć. Znači evo kako ja to radim. Glazura je pomiješana, uzmem jednu posudu koja ima, sad ću vam pokazati, samo da vam špricam, koja ima ljevak. I uzmem bocu, ulijem tekućinu, ne znam hoće se vidjeti, ja se nadam da hoće. Ulijem glazuru u bocu, ne do kraja, otprilike negdje na polovicu, znači to osjetite pod rukom, po težini. I samo lagano okrećem da mi glazura pokrije i rub, a da opet bude glazirano i iznutra sa svih strana. To je par krugova. Znači kao što rekoh, nemojte se zamarati sad sa ovim što se podlilo, to se sve poslije obriše sa spužvicom i onda se poslije može normalno ići dalje na oslikavanje. Evo još jednom. Znači ulijem tekućinu unutra. Otprilike negdje na polovici. Primim s dvije ruke i samo lagano okrećem. Eto ga. I to je to. Znači ja ću si sada pripremiti cijelu ovu moju malu narudžbicu za oslikavanje, pa onda kad budem sad za par dana radila oslikavanje, snimit ću video i o oslikavanju i onda ću vam pokazati i kako, znači prvo ću si sad sve pripremiti, prvo ću sve sad poglazirati iznutra. Onda ću ih oslikati, onda ću ih glazirati izvana, onda ću vam pokazati glaziranje izvana, koje isto može biti tako na dva načina, s obzirom na to koju količinu glazure imate, možda imate veću kantu, manju kantu, radite to u nekoj drugoj posudi, ali to ću vam objasniti onda u snimanju tog sljedećeg videa. Vidimo se, bok bok!